Saalbach Hinterglemm, jedan od boljih skijališta u Austriji, krasno, puno snijega, lijepi ljudi, bit će dobro skijanje. Par dana, super. Veliko. Veliko, da. Strmo. Strmo, ali jedva čekam. Onda idemo. Skijanja ni po danu nije dosta, pa smo danas produžili iza mraka. Evo kako lijepo izgleda. Ovo mjesto ispod dole je Hinterglemm. S druge strane, ova staza koja se vidi je staza za sanjkanje. Sve u svemu odličan doživljaj. Crno-bijeli svijet. Zoran. Crno-bijeli svijet, uživo. Crno-bijeli svijet, uživo. E, to je dobra usporedba. Prva liga. Malo snijega jutros, ali možda prestane pa ćemo uživati. Dobro je u svakom slučaju. Uvijek je bolje na snijegu nego doma, na plaži, na pjesku ili slično. Hello, my name is Andy. I welcome the Croatian people here in Saalbach Hinterglemm, exactly here in Fieberbrunn. And this area, what you see in front of me, is a really very good freeride area. We have the world competition in freeride skiing. Pivica. Ali komad kruške ovdje. Bez komada kruške nema biljamo. Dobro na to. Ali jedna pivica isto ne bi bila loša. Željni smo, gladni smo, nismo ništa to ruškali, ali niti pili. Jel da? Jan se sviči tu malo vode rad. Ako zapremo. Tako snijega dolazi, sunce, tako. Smo i mi dočekali ovdje u Saalbachu. Predivni popodnevni sat. Ali ipak vrijeme je za neku klopicu. Kako se to tebi čini? Meni je ovo sve super, ovo je jedno od najboljih zaista skijališta koje sam do sad u Austriji imala priliku vidjeti, biti i promovirati, zaista top je. We are standing on the World Cup racing track, you know, all the national teams also training here. Hinterglemm ispod mene je u dolini, selo pored Saalbacha koje se vidi tu malo dalje. Skijalište je stvarno fenomenalno sa 270 km staza i 70 žičara. E, ovo je čudo.